Specijalna bolnica Sveta Katarina pruža vrhunsku uslugu i izvrsnost, a garancija toga je preko 35.000 pacijenata koji su obrađeni u ovoj bolnici tijekom 2015. godine. Specijalna bolnica za ortopediju, kirurgiju, internu medicinu, neurologiju i fizikalnu medicinu i rehabilitaciju Sveta Katarina u Zaboku, Europski centar izvrsnosti s najmodernijom dijagnostičkom, terapeutskom i rehabilitacijskom infrastrukturom i članica prestižne obitelji The World Leading Hospitals. U bolnici se primjenjuju najnovije tehnologije i postupci liječenja u suradnji s vodećim europskim i američkim ustanovama i stručnjacima. Posebno je za istaknuti da Specijalna bolnica Sveta Katarina okuplja eminentne hrvatske stručnjake, što je garancija pružanja vrhunske medicinske usluge svojim pacijentima, u što su se mnogi uvjerili. Kako je bolnica centar izvrsnosti za športsku medicinu posljednjih 2 godine postojanja bolnice, ovdje se liječilo niz vrhunskih hrvatskih športaša iz gotovo svih športova. Bolnica je već sada službena zdravstvena ustanova nekoliko velikih hrvatskih športskih klubova NK Hajduka, GNK Dinama, RNK Splita, NK Slavena Belupo, NK Lokomotiva, NK Rijeka, NK Istra 1921, RK Podravka, KHL Medveščak, a liječnici ove zdravstvene ustanove su voditelji ili članovi medicinskih timova Hrvatskog olimpijskog odbora i niza športskih saveza. U bolnici su liječeni Gari Kasparov, Marin Čilić, Gordan Giriček, Bojan Bogdanović, Mario Mandžukić, Luka Modrić, Ivica Olić, Ivica Janica Kostelić, Blanka Vlašić, Niko Kranjčar, Ivano Balić, Mirko Filipović i mnogi drugi. Specifično specijalne bolnice Sveta Katarina je u njezinom konceptu stručno-tehničke jedinstvenosti. Stručni timovi radiologije, ortopedije, kirurgije, gastroenterologije, kardiologije, anesteziologije, neurologije i fizikalne medicine i rehabilitacije multidisciplinarnim pristupom omogućuju na jednom mjestu vrhunsku dijagnostiku, najbolji terapijsko-operacijski postupak i individualno pripremljenu rehabilitaciju koristeći najsuvremeniju opremu i najnovije postupke liječenja. A to su nam potvrdili vrhunski liječnici, profesionalci u bolnici koja je po organiziranosti i opremljenosti među najboljima u ovom dijelu Europe. Ravnatelj specijalne bolnice Sveta Katarina, docent dr. Borić. Kada kažemo specijalna bolnica, dr. Borić, na što odmah mislimo na početku? Pa kad kažemo specijalna bolnica Sveta Katarina, onda mislimo na to da pacijent od ulaska do izlaska iz bolnice je kontinuirano praćen od vrhunskog tima stručnjaka, da je pacijent došao na mjesto gdje će svoje probleme riješiti na jednom mjestu, što znači od dijagnostike, od radiološke obrade, ortopedskih, vertebroloških pregleda, operativnog ili neoperativnog liječenja, ono što je jako važno, rehabilitacije nakon odrađene operacije ili neoperativnog liječenja. Kako i na koji način vam se javljaju korisnici? Pa evo, kroz ovih 5 godina rada bolnice možemo reći da pacijenti koji dolaze u našu ustanovu dolaze iz svih dijelova Hrvatske, ali ne samo iz Hrvatske, nego iz susjednih zemalja, čak iz prekomorskih zemalja, odnosno drugih europskih zemalja. Ono što je kvaliteta je prepoznatljiva, pacijenti su prepoznali kvalitetu, međusobno komuniciraju, a i naravno marketinške aktivnosti bolnice su usmjerene k tome da se prava informacija probije na mjestu gdje je potrebno. Doktorice, kakva su vam iskustva s pacijentima? Pa zapravo su jako dobra, nema puno promjene u odnosu na dosadašnji staž. Ja sam radila u općoj bolnici, zapravo poslije kliničkoj bolnici Sveti Duh, ali ljudi su svugdje isti, nema puno promjene. Mogu li kazati da je vaš zadatak na jedan način da im smanjite bol na samom početku?
Pa u principu anesteziolog se brine i prije operacijskog zahvata, za vrijeme operacijskog zahvata i nakon operacijskog zahvata, tako da anesteziolog zapravo tu možda ima najzahtjevniju funkciju što se tiče čuvanja glave, što im uvijek tako kažem. S druge strane, treba paziti na tri osnovne stvari, znači da ih ne boli, da spavaju i da im je toplo, da je zapravo pacijentu ugodno. Koji su zapravo vaše obveze i poslovi u specijalnoj bolnici Sveta Katarina? U Svetoj Katarini se bavimo diferentnim stvarima i to vrlo diferentnim. Bavimo se kirurgijom koljena i tu radimo nekakve postupke koji nisu tako česti u smislu regenerativne medicine, znači na način da pokušavamo prije nekakvih zahvata tipa ugradnje umjetnih materijala i endoproteza koljena sačuvati zglob koljena u funkciji. Tu radimo transplantacije određenih tkiva, što meniska, što hrskavice. To je recimo jedna vrlo diferentna stvar koja se radi u Svetoj Katarini. S druge strane, nastojimo i neoperacijskim liječenjem u onom klasičnom smislu, znači otvorenim operacijama ili artroskopskim metodama, sačuvati koljeno i regenerirati tkivo. Tu primjenjujemo matične stanice koje dobivamo iz masnog tkiva, to je poseban proces koji smo nedavno započeli i zapravo imamo u Europi među prvima iskustvo sa takvom vrstom liječenja. Za sad je to jedna stvarno nova metoda, kako sam i rekao, međutim prvi rezultati kratkoročni su izrazito dobri, pacijenti su zadovoljni i tegobe osnovne u smislu bolova, ako govorimo o toj terapiji, matičnim stanicama su značajno smanjene nakon ovakve vrste liječenja. Svakom pacijentu ova vrhunska medicinska ustanova je garancija za najbrži i najbezbolniji povratak u normalan život uz kvalitetno rješenje zdravstvenog problema. Doktor Edo Rod, ortoped, tu ste u specijalnoj bolnici Sveta Katarina. Kakva su vaša iskustva i način i druženje s pacijentima? Evo, ja sam u specijalnoj bolnici Sveta Katarina zadnjih 5 godina. Bavim se prvenstveno nekakvim sportskim ozljedama, liječim sam u više sportskih klubova, degenerativnim ugradnjama proteze i operacijama stopala. Iskustvo je vrlo lijepa, lijepo je surađivati s kolegama. Kako je Hrvatska prepuna športaša, vi uistinu onda imate posla? Pa ima dosta posla, liječnik sam, nogometnog kluba Slem Belupo, vanjski suratnik, rukometnog kluba Podravka, reprezentacija tekmovanja, liječnik. Koji se najčešće ozljede kod športaša događaju? Ozljede donjeg ekstremiteta, koljeno i gležanj, pa onda idu dalje, rame i tako. Rezultati su više nego odlični? Odlični i već bavim se ovim poslom već 20 godina, pa imamo i dovoljno iskustva. Naše bolnice se ugrađuju po najsuvremenijim svjetskim standardima endoproteze koljena i kuka. Najčešće su to kukovi. Ono što je bitno zapamtiti za pacijenta, da idući dan nakon operacije svaki pacijent hoda. Nakon toga u našoj bolnici ostaje otprilike 4-5 dana i ta rehabilitacija se nastavlja ili u toplicama, ili u privatnim ili državnim fizikalnim terapijama. Da, koliko inače ljudi u Hrvatskoj znaju po vama za specijalnu bolnicu Sveta Katarina kada je u pitanju izmjena zglobova kuka? Pa ja mislim da sve više prepoznaju kvalitetu i brzinu usluga, to je ono što mi nudimo u našoj bolnici. Doktore Houra, vi ste neurokirurg. Koja vrsta pacijenata, a kad ste vi u pitanju, dolaze u specijalnu bolnicu Sveta Katarina? Dakle, u specijalnu bolnicu Sveta Katarina, što se neurokirurgije tiče, dolaze bolesnici koji imaju problema s kralježnicom. Ne radimo glavu, nego samo kralježnicu, ali radimo cijelu kralježnicu i radimo sve zahvate na kralježnici, od minimalno invazivnih, manjih operacija do najsloženijih operacija, jel? Dakle, ono što, po čemu je ova bolnica, ajmo reći, poznata, je po tome što možemo zbrinuti bolesnika u cijelosti od početka do kraja. Kolege su već drugi pričali, možemo napraviti prvo dijagnostiku, magnetsku rezonanciju, možemo napraviti operaciju ako treba i možemo napraviti rehabilitaciju, jel? Fizikalnu medicinu imamo. Kada pričamo samo o uskom dijelu neurokirurgije, onda su to kod mlađih ljudi najčešće diskus hernije, dekompresije, kod starih ljudi dekompresije i fiksacije, jel? Što se tiče operacija, a kada pričamo o minimalno invazivnim procedurama, tu su najčešće razne epiduralne blokade koje radimo na slabinskoj kralježnici vratnoj, tu su blokade medijalnih ogranaka, intradiskalne procedure i tako. Što vam kažu rezultati, kakvi su?
Pa rezultati su ovisno o vrsti bolesti. Neke bolesti po svojoj definiciji imaju bolje rezultate, neke imaju lošije. Naravno da su mlađi ljudi u načelu sa boljim rezultatima jer su mlađi, jer su operacije najčešće, iako ne isključivo, jednostavnije. Dok stari ljudi zbog svojih drugih bolesti mogu imati, mi to zovemo komorbiditeta, mogu imati nešto smanjeno uspješno liječenje, ali dalje ono zapravo izvrsno i možemo se pohvaliti da imamo vrlo dobre rezultate. Bolnica Sveta Katarina ima 6 specijalističko-konzilijarnih ambulanti, radiološku dijagnostiku, 5 operacijskih dvorana, jedinicu postoperacijskog nadzora s 4 kreveta, ortopedski odjel s 14 kreveta i dnevnu bolnicu za potrebe jednodnevne kirurgije s 5 kreveta. Specijalna bolnica Sveta Katarina osnovala je svoju poslovnu jedinicu u Zagrebu, Polikliniku Sveta Katarina, smještenu u Trpinskoj ulici broj 9, u kojoj se poliklinička djelatnost obavlja na 700 metara kvadratnih. Poliklinika ima 9 specijalističkih ambulanti. Ambulanta za ortopediju, ambulanta za bolna stanja kralježnice, ambulanta za anesteziologiju s liječenjem boli, ambulanta za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju, ambulanta za radiološku dijagnostiku, ambulanta za kirurgiju, ambulanta za neurologiju, ambulantu za kardiologiju i ambulantu za gastroenterologiju, te djelatnost fizikalne terapije. O toj djelatnosti nam govori voditeljica. U većini slučajeva nam stižu naši pacijenti koji su operirani u našoj bolnici. Većina znači problematike što se tiče ortopedije i znači bolesti ozljeda kralježnice. Znači to su većinom ljudi koji su imali nekakvih problema na zglobovima našeg sustava za kretanje ili pak problemi degenerativne prirode na kralježnici. Znači postoperativna rehabilitacija tu je većinski dio posla, ali nam dolaze i pacijenti sa akutnim recimo ozljedama zglobova kao što su stegnuća, ligamenata, zglobova, ali i recimo dolaze nam pacijenti na preoperativnu pripremu koji znači planiraju zahvat kod nas i da bi oporavak rehabilitacije protekla brže i lakše, dođu nam par dana na osnove vježbica i na edukaciju što ih čeka nakon operacije. Vidim da ste jako kvalitetno opskrbljeni sa aparatom, spravama, napravama. Tako je, oprema nam je najnovija što se tiče u svijetu rehabilitacije. Tehnođimove aparate, sprave imamo, znači opremljeni smo sa loptama, sustavom za vježbanje kinetek, znači jedna sprava koja nam služi za pasivno izgibavanje koljena, magnetoterapija, kompleks, znači elektroterapija. Onako moramo se opremiti da možemo ponuditi što više našim pacijentima i u krajnjem slučaju ono zadnji konačni ishod je ono da se oni vrate u svoje aktivnosti i da budu spremni za posao ili u sportu, znači naši vrhunski sportaši nam također. Ste lijepo kazali, hvala vam lijepo i puno vam uspjeha želimo u poslovanju. Hvala. Doktore Mikula, vi zapravo vodite neurološki odjel bolnice Sveta Katarina ovdje u Zagrebu. Neurološka poliklinika je najnoviji dio poliklinike u Zagrebu, sastoji se većim dijelom od neurofiziološkog laboratorija. Ovdje imamo na raspolaganju praktički najmoderniju dijagnostiku sa tog područja, počevši od višekanalne elektroencefalografije do evociranih potencijala kore mozga, do elektromiografije sa mjerenjem maksimalne brzine provođenja, ispitivanjem perifernih živaca. Sve skupa smo to složili sa jednom ambulantom za vanjske pacijente, većinom neuromišićne, ali imamo puno i pacijenata sa epilepsijom, cerebrovaskularnim bolestima, parkinsonizmom i drugim. Molim vas, što vam iskustvo kaže, kakve su informacije u razgovoru s pacijentima i kako su zadovoljni? Koliko znam, koliko pratim na Facebooku i na drugim mjestima gdje pacijenti ostavljaju svoje mišljenje, pacijenti su za sada zadovoljni sa našom uslugom. Mi se nadamo da ćemo biti još bolji, ali... Zahvaljujem i neka tako bude.
Predsjednik Upravnog vijeća bolnice, profesor dr. Dragan Primorac, naš ugledni liječnik, pedijatar, forenzičar, genetičar, predavač na nekoliko svjetskih sveučilišta, koji je osmislio ideju nastanka Svete Katarine, prisjeća se tih trenutaka, ali govori i o uspjehu izvrsnosti i postignućima specijalne bolnice te o njenim planovima. Sjećate li se onih prvih dana početaka kada ste zamislili organizirati ovakvu specijalnu bolnicu u Hrvatskoj? Hvala lijepo na vašem pitanju. Cijela ideja je bila osnovati bolnicu koja će po svojim standardima biti konkurentna najboljim evropskim i američkim bolnicama. Za to napraviti trebalo je uzeti model institucija koje imaju svjetsku prepoznatljivost. I model koji smo mi uzeli je model čuvene američke Mayo Clinic. I posebno se leži u tome što je na jednom mjestu objedinjeno sve. Dakle, vi kroz naše partnerstvo sa laboratorijom Genos možete napraviti kompletnu genetsku analizu za sve ono što vam je potrebno tijekom obrade pacijenta, napraviti cijelu dijagnostiku, konkretno radi se o pregledu magnetskom rezonancom. Dakle, mi imamo uređaj 1,5 Tesla koji je zasigurno softverski i u bilo kojem drugom pogledu, ja bih rekao u ovom trenutku najizvrsniji uređaj u ovom dijelu Europe, a ako pogledate timove naših radiologa, onda se radi zapravo o ljudima koji su tu najpriznatiji u struci. Nakon što napravite taj dio dijagnostike, mi u bolnici Sveta Katarina imamo 5 operacionih sala, dakle možete napraviti kompletne zahvate, bez obzira radilo se o ortopedskim, vertebrološkim ili nekim drugim zahvatima, i u konačnici Sveta Katarina daje i mogućnost rehabilitacije. Dakle, kao takvi smo jedina bolnica za koju ja znam u Europi koja nudi sve 4 ove usluge na jednom mjestu. Jer nemojte zaboraviti da najčešća pogreška koja se događa ako radite operaciju na jednom mjestu, rehabilitaciju na drugom, jer zapravo ljudi koji se bave rehabilitacijom ne znaju kako je stanje u koljenu, kuku, kralježnici, jer nisu sudjelovali u toj operaciji. Međutim, Sveta Katarina je i nastavna baza 2 medicinska fakulteta. Medicinskog fakulteta sveučilišta u Splitu, Medicinskog fakulteta sveučilišta u Osijeku, partner institucija sa nekim od najjačih svjetskih bolnica, poput bolnice Unfall Krankenhaus iz Berlina ili Caroline Penn Institut iz Sjeverne Karoline, Sjedinjenih Američkih Država, a svake 2 godine organiziramo skupove zajedno sa američkom Mayo Klinikom na kojoj sudjeluju, ja bih rekao, najistaknutija imena svjetske znanosti, uključujući i Nobelovce. Dakle, posebno Svete Katarina je da svako malo uvodimo neke nove dijagnostičke ili terapeutske postupke. I vi ste čuli da odnedavno Sveta Katarina je zapravo prva institucija u jugoistočnoj Europi koja je počela aplicirati mi ih zovemo autologne mezenhimalne matične stanice koje su izdvojene iz masnog tkiva pacijenta. Dakle, tu se radi o potpuno novim oblicima liječenja gdje vi možete određenih par godina ili kod nekih pacijenta zauvijek izbjeći teške operacije, zamjenu zglobova, stavljanje umjetnih zglobova i slično. I mi imamo te rezultate već nekoliko mjeseci, oni su sjajni. I zapravo Sveta Katarina nudi niz usluga koje mogu ponuditi sa najkvalitetnije i najistaknutije američke bolnice. I još jedna značajka koju držim iznimno, iznimno važno. Oko zahvata na kralježnici, cijela je paleta usluga koju mi koristimo i radimo kako bi pacijentima približili trendove takozvano minimalne invazivne kirurgije. Dakle, i u području zahvata na kralježnici se sve promijenilo. Da. Tako da zapravo Sveta Katarina na jednom mjestu nudi ono što bi trebao nuditi hotel sa 5 zvjezdica, a istodobno ljude koji su educirani na najboljim svjetskim klinikama, i to je naš brand. I ako pogledate zbog čega svi ti ljudi, poput igrača iz reprezentacije nogometa Republike Hrvatske, poput Marina Čilića, jedan od vodećih evropskih političarki Doris Pak Njemice ili Garija Kasparova, ili zapravo svih igrača koji predstavljaju nešto na ovom teritoriju Europe, ovom dijelu Europe, su liječeni ili dijagnosticirani u Svetoj Katarini, od Ivice, Janice, Kostelića. Ako vi pogledate da je kod nas redovito dolazi na preglede Mandžukić, mi smo službena bolnica i Hajduka, Rijeke, Radničkog nogometnog kluba Split, Dinama. I zapravo u tom kontekstu oni su prepoznali vrijednost, ali ono što je najvažnije, stručnost naših ljudi, i to je veliki brend
naše bolnice, a odnedavno i Europska komisija je dodijela jedan veliki projekt u istraživanju križobolje. Tako da Sveta Katarina je prema njima rangirana u 8 do 9% najboljih europskih bolnica koji su takvu vrstu projekta dobili. I svega u 5 godina se dogodila ovakva bolnica koja je zapravo ponos Republike Hrvatske i svih nas koji skrbimo o zdravlju naših pacijenata. Hrvatska se u svijetu ponosi što u svom medicinskom sustavu ima ovako pripremljenu i vrhunski organiziranu bolnicu koja na jednom mjestu osigurava kompletnu dijagnostiku, operativne zahvate te cjelovitu rehabilitaciju.